Kao šlak na kraju, pozivam kolegu Elmira i njegovog prijatelja Ajona da mi se još jednom pridruže sa zanimljivom temom. Kad smo bili mladi, kad sam ja bio mlad, gledali smo filmove i fantazirali o računarima sa kojima ćemo moći da pričamo. Fantazirali smo o robotskim fabrikama, gdje izradu rade roboti. Sanjali smo o neograničenom znanju koje nam na raspolaganju na zahtjev i dolazi od pametnih robota. Dokle smo stigli? Odgovor ili uputstvo na pitanje našeg korisnika. S pojavom ChatGPT-a otvorila se mogućnost da djelomično ostvarimo te snove o pametnom robotu. Ion je novi član Pantheon porodice, baziran je na umjetnoj inteligenciji i velikom jezičnom modelu kojeg smo naučili korištenjem Pantheona. Informacije prikuplja iz baze znanja, naših priručnika, videouputstava, vijesti i drugih izvora znanja. Ion povezuje sve to znanje i nudi nam pomoć pri korištenju Pantheona. Pomaže nam najrelevantnijim odgovorima na postavljeno pitanje, kao što je, na primjer, kako u Pantheonu prebaciti robu između jednog skladišta u drugu. Kako teče komunikacija s njim? Prijavom u Pantheon, Ion se pokreće klikom na ikonu Iona u meniju pomoć. Ion prepoznaje prijavnog korisnika, odabere odgovarajući vodič na osnovu lokalizacije i jezik lokalizacije. Postavim pitanje kako u Pantheonu prenijeti robu između skladišta. Vidimo da nam Ion osim pomoći opisa rješenja također nudi i link do uputa, gdje možemo dodatno pročitati postupak i eventualne specifičnosti. Na isti način mu pristupamo i u Pantheon webu i u granulama. Šta se desi u slučaju da nisam zadovoljan tim odgovorom, te da na osnovu uputstva nisam uspio riješiti svoj problem? Da li moram sad isto pitanje poslati podršci, odnosno otvoriti prijavu na helpdesku? Ion nas nakon svakog odgovora pita da li smo zadovoljni i da li je odgovor bio od pomoći. Ukoliko u razgovoru sa Ionom ne pronađemo rješenje ili želimo dodatno objašnjenje, Ion nam nudi mogućnost da umjesto nas otvori prijavu, to jeste tiket u podršku na helpdesk. Ako odaberemo tu opciju, kreira se prijava u kojoj se prenose svi podaci kako ne bismo morali ponovo upisati pitanje, a na mail dobijemo potvrdu o kreiranju tiketa. Prijave koje se kreiraju preko Iona na odjelu podrške se obrađuju u skladu sa opštim uslovima poslovanja. I kako se još dolazi do Iona? Naprimjer, ako ga moramo pitati koliko košta granule. Dobro pitanje. Ukoliko želite pristupiti Ionu izvan Pantheona, možete mu pristupiti putem korisničkih stranica. Nalazim se na korisničkim stranicama, poznatim kao user site. Ion me već čeka u donjem desnom uglu. Počnem razgovor odabirom vodiča prema vrsti proizvoda koji me interesuje. Jezik razgovora se automatski postavlja prema mojim prijavnim podacima ili izabranom jeziku na korisničkim stranicama. Postavljam Ionu pitanje šta su granule. Vidimo da nam Ion odgovara na osnovu već dostupnih podataka i također nam prikazuje odgovarajući link do uputa skladno odabranom vodiču i lokalizaciji. I kakvi su planovi za budućnost? Planiramo poboljšati proces učenja Iona kako bi pružio još bolje, preciznije i brže odgovore. Trenutno imamo više od 1200 čestih pitanja, a planiramo dodavati najmanje 300 novih primjera mjesečno. Dodavanjem čestih pitanja iz prakse u bazu znanja, kao i nastavkom razvoja sistema finog učenja, Ion će pružati bolje odgovore na postavljena pitanja. Naravno, naša iskusna ekipa konsultanata i dalje će biti dostupna za zahtjevnija pitanja. Da, i kad završimo sa Pantheon dokumentacijom i sa Pantheon znanjem, punit ćemo Ion sa domenskim znanjem. Ono što nas nauče fakulteti, menadžmenta, ekonomije i slično, te to znanje polako ćemo prebacivati u Ion, kako Ion ne bi davao samo uputstva kako koristiti Pantheon, nego kako i napraviti neki proces za kojeg možda nismo kvalificirani danas. Jer možemo to probati? Naravno. Možete probati i još bolje je bilo stvar da probate svi prisutni koji su zainteresovani za korištenje i testiranje Iona na računaru, na infokutku,
mogu postaviti svoja pitanja, a i onu veselimo se vašim iskustvima i dojmovima svakako. Hvala, Emir.